Ovo je prvi dan imeda, znači u Širokom Brijegu, udruge Vrisak, pčelara cijele udruge. Zadovoljni smo, bilo je dosta posjetitelja. Bila su nam u 10 sati djeca iz vrtića, bilo je jedno 70 djece. Djeca su tu malo pjevala božićne pjesme, svaki je pojeo po palačinku sa medom i dobio je na dar po jednu teglicu meda od pčelara. Mislim da je bilo lijepo i ugodno druženje na korist svih građana Širokog Brijega. Možemo li dalje očekivati još koju ovakvu akciju? Naravno da možemo, ovo je prva manifestacija, nadamo se iduće godine da će to biti i malo još masovnije. I u planu je svakako da ovi dani meda zažive, da to bude, da to uđe u neku tradiciju svake godine pred Božić. Koliko broji članova vaša udruga? Udruga trenutno broji 65 članova. Svi su naravno iz Širokog Brijega. Imamo oko 5000 košnica. Tako imamo nekoliko pčelara koji se profesionalno bave pčelarstvom, samo žive isključivo od toga. I evo samo da napomenem, ova 2017. je jedna od najlošijih godina u posljednjih 50 godina što se tiče pčelarstva. Dosta meda je na tržištu što se tiče i lažnih proizvoda. Kažete da je pčelarstvo jako loše podbacilo. Kako možete javnosti sugerirati oko toga kako da oni mogu doći do pravog meda i kako mogu lažnim prepoznati proizvod? Pa, ove godine znači malo meda ima, ali i sad se može ponekad teglica naći u pčelara. Kupujte med od pčelara, a ne od medara. A ko su pčelari? Svak zna u svome mjestu, u svom kraju ko ima pčela i ko se bavi pčelarstvom. Znači, preporučujem da med kupujete kod tih ljudi, da ne kupujete onako na pamet. To je jedna, recimo, evo, kako nabaviti pravi med. Možete napraviti neku blic probu pa uzeti to što kupite, taj med, uzeti na kašku i staviti u čašu hladne vode. Ako se brzo ona masa sjedini sa vodom, znači da je riječ o patvorenju. Ako ostane kompaktna masa, onda je sigurno riječ o pravu. U hladnoj vodi se med pravi jako teško, tako. A patvoreni se odmah, znači sjedini sa vodom. Koliko ste zadovoljni prinosom meda ove godine za razliku od prijašnjih godina? Vrlo slab prinos bio i negodina bila, da nije bilo 80% podbacio godine. Vjerujete li da bi ovaj sajam meda mogao pridonijeti u budućnosti da se što više toga javnosti prezentira i da se više ljudi uključi u prikupljanje meda i medijnih proizvoda? Pa, ne bi bilo loše da više ljudi bavi pčelarstvom, a drugi što kupuju med neka kupe od poznata pčelara. I isprovan med, mislim isprovan med. A nikako nepoznata, ko trgno nude falš med, nude patvorinu. Koliko je lažnog meda na našem tržištu, da li ste upoznati s tim? Ima 50%. Ovi što nosaju torbari, oni torbari što nosaju, to loš med. Krivo to je. Prvi sajam meda u Širokom Brijegu, koliko ste zadovoljni s njime? Pa, nije ovo neki sajam, ali ljudi su imali nedavno jedno druženje, večeru i predavanja na temu meda u Širokom Brijegu, gdje sam i ja bio nazočan i iskreno kažem da sam iznenađen sa tom pričom oko meda. Od samog toga stručnog dijela, gdje to nije baš jednostavna priča, da tu ima, treba dosta struke i nauke i divim se našim proizvođačima meda koji su dosta dobro upućeni u to. A ovo što tiče sajma, ovo je promidžba njihova rada, jer ipak ti ljudi to nešto rade, a mi nemamo pojma, mi znamo šta ima na policama u trgovinama i ne gledamo ni koje proizvode ni odakle, ali ovo je ono što treba propagirati domaće,
a sve više imamo potrebe za tim domaćim, jer znamo danas da uvoza i svega i svačega imamo i ove OPG-ove naše što nisu baš toliko brojni, treba ih podržavati i dati potporu sve koliko, a ne traže oni puno, to je dosta u okvirima, realnim okvirima i mislim da je to šansa za uopće preživljavanje i opstojnost na ovim prostorima. To je nekakva alternativa za nadomjestiti nekakav nedostatak obiteljskih proračuna kroz bavljanje ovakvim nekim stvarima i svakako što god budu tražili, ja sam spreman izaći susreti i podržati ne samo med, da se govorim ovdje o medu, ali i sve ostalo. I sve ostalo što ljudi, čime se ljudi bave. Imali smo ovdje priliku kušat naš domaći med, da li ste ga vi kušali? Ma nisam kušao i evo pitali su me malo prije, jesam li ljubitelj nešto previše meda, nisam tu ni mogu, čaj popijem, nisam probao, ali to je nebitno, ima, znamo mi komu je taj med potreban i zato i taj med ima svoje kupce, tako da je nebitno je li gradonačelnik kušao ili nije kušao.